Ako ste u nedoumici gdje provesti vrele ljetne dane, Jablaničko jezero bio bi pravi izbor. A u prilog tomu govori činjenica da gosti ovdje ljetuju i po 15 i više godina. Mir, ljepota, gostoprimstvo i čisto jezero, sve je to što ćete ovdje naći. Mi već dolazimo 20 godina. Vi vidite ovdje da je sve kao na moru. Znači imate plaže, vam je znači čisto, imate tuševe, imate znači sve što vam je potrebno za jedan odmor da vi uživate, imate. Sa ovim ne mogu ništa uporediti. Sa ovom ljepotom kad ja sjednem ovdje pa gledam u jezero, pa popijem kafu, pa sa ovim društvom stalnim. Ovo mi je prvi put, drugi dan sam ovdje, došao sam po preporuci prijatelja i nisam se pokajao. Ljudi iz nemogućnosti da odu u Hrvatsku ili na neke druge destinacije, odabrali su Jablaničko jezero i uvidjeli su da tu dožive jedan novi mir, jednu novu ljepotu i ljudi nam se evo već vraćaju. Ako ste na nekom proputovanju i ne možete podnijeti vrućinu, lagano skretanje prema Jablaničkom jezeru jamačno će vam razgaliti i dušu i tijelo. Dočekat će vas uređene plaže, molovi, skakaonice, okrepa. Ni duži boravak nije na odmet, a kamp kućice pružaju potpun ugođaj. Ljudi mogu da se voze sa splavom, znači cjelodnevno splavarenje ili na kraći period. Mogu da iznajme kanue, mogu da, recimo čamce, mogu da ribare. Djeca imaju uživanciju u kupanju i igrama koje priliče vodenim sportovima. Tijekom našeg boravka uvidjeli smo da sve više gostiju dolazi u popodnevnim satima, najviše ih je ipak vikendom. Nasmješena i relaksirana lica najbolji su poziv za uživanje na Jablaničkom jezeru.